Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Sporazum o dodjeli više od 2 milijuna kuna vrijedne opreme na korištenje institucijama u sastavu Stožera civilne zaštite Brodsko-posavske županije nabavljene su u sklopu aktivnosti na projektu Jentrap, potpisan je danas u Velikoj vijećnici županijske uprave. Vrijednu opremu na korištenje tako su dobili Hrvatska gorska služba spašavanja Slavonski Brod, Županijski zavodi za javno zdravstvo i hitnu medicinu, Klub podvodnih aktivnosti Marsonija, Vatrogasna zajednica Brodsko-posavske županije te Razvojna agencija CTR. Projekt Jentrapa provodili su Brodsko-posavska županija i grad Šabac u Srbiji s ciljem povećanja spremnosti za obranu od poplava i smanjenje šteta od poplava u slivu rijeke Save. Ukupna vrijednost projekta je bila gotovo 900 tisuća eura. Ovaj projekt je u stvari na neki način pokazan projekt koji u stvari doista govori o bitnosti suradnje između regija, između država. Nas je u stvari jedna nesreća, a to je poplava, zbližila i spojila s našim partnerima i prijateljima u Šabcu i svi smo imali velike koristi od toga jer smo u biti, evo i danas vidimo da je oprema u vrijednosti preko 2 milijuna kuna u stvari došao u Brodsko-posavsku županiju u razne službe koje mogu koristiti u slučaju nekih, ne daj Bože, ali evo, novih katastrofa. Mi smo do sada već proveli dosta projekata preko granične suradnje, ali ovo je prvi u segmentu civilne zaštite, zaštite i spašavanja. Dakle, projekt Jentrap je uspješno realiziran i ovim današnjim svečanim činom potpisivanja sporazuma o dodjeli na korištenje opreme iz toga projekta žurnim službama iz sastava Stožera civilne zaštite Brodsko-posavske županije zapravo stavljamo točku na i ovoga projekta. Vijest o svinjama zaraženim trihinelom proširila se ovih dana Slavonijom. Riječ je prema neslužbenim informacijama o znatnoj količini mesa pozitivnog na trihinelu koje su veterinarski inspektori pronašli na području Slavonije. Prema informacijama nadležnih službi u Brodsko-posavskoj županiji nije zabilježen niti jedan slučaj. Iz Županijskog upravnog odjela za poljoprivredu ističu da jedinice lokalne samouprave i dalje provode sustavne mjere deratizacije koja je najkvalitetnija preventiva širenju glodavaca, a time i trihineloze među životinjama. Brodsko-posavska županija je dalje jedina u Hrvatskoj koja u kontinuitetu 22 godine sufinancira veterinarsko-zdravstvene preglede tovnih svinja. Ovom se mjerom rješava i drugo važno pitanje, a to je zbrinjavanje klaoničkog otpada. Sigurni smo da će taj klaonički otpad završiti u Sesvetskom Kraljevcu, odnosno u našoj kafileriji, također subjektu koji je registriran ili certificiran za jedno neškodljivo uništavanje tih ostataka, jer da nije tak, onda bi ti ostaci mogli završiti svakdje drugdje. Na ovaj način zapravo sigurni smo da će biti kvalitetno i valjeno zbrinuti. Hrvatski sabor kulture otvorio je sinoć izložbu 34. susreta likovnih stvaralaca koja je ove godine domaćin upravo Slavonski Brod. Riječ je o izložbi za koju se svake godine prijavljuju slikari i amateri iz cijele Hrvatske. Članovi prosudbenog povjerenstva ove godine u sastavu Tomislav Buntak i Branimir Pešut pregledali su ukupno 288 pristiglih radova i od toga odabrali 70 najboljih koji su izloženi u likovnom salonu Vladimir Becić. I bit će otvorena do 6. listopada kada će biti zatvaranje i taj svečani susret likovnih stvaralaca gdje će svi nagrađeni doći, svi pohvaljeni autori ovih radova koje vidite ovdje i primiti priznanja, pohvalnice i nagrade za svoj rad. Nakon pobjede u Kupu Hrvatske nad Zagrebom i prolaska u osminu finala pred nogometašima, Marson je sutra je nova utakmica. Naime, u 7. kolu 3. lige Sjeveroistok, Bijelo-Crni će ponovno igrati na domaćem terenu. Sutrašnji protivnik od 16 sati je Vukovar koji se na ljestvici nalazi na posljednjem mjestu. Na 3. ligačkoj ljestvici Marsonija se nalazi na 6. mjestu s 8 bodova, dok je Vukovar posljednji sa 4 osvojena boda. Oba kluba imaju utakmicu manje dok su Vukovarci jako dobro krenuli u prvenstvo. Oni su u prvom kolu uzeli bod u Pleternici da bi u drugom kolu na svom terenu svladali novogradišku Slogu. Gotovo je sigurno da će Bijelo-Crni sutra nastupiti bez ozlijeđenih Mateja Sivrića i prvog strijelca lige Ante Gudelja. Međutim, tko god bude igrao, traži se pobjeda.
Biće teško, evo, 2-3 igrača nam fale, Vukovar posljednji, svi očekuju, svi žele tu pobjedu, znamo i prošle godine da smo se napatili tu s njima, tako da moramo zasukati rukave ova 2-3 dana od Morice, najbolje što je moguće, uhvatiti svježinu, 2-3 svježa igrača ako treba i moramo to dobiti da u srijedu doći, to jest idemo u Ždralove gdje nas čeka teška utakmica. Do kraja dana bit će sunčano i malo toplije vrijeme. Vjetar uglavnom slab. Najviša dnevna temperatura između 20 i 25 celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.